Evo, Riječke ljetne noći već su danas započele malo ranije, dok još svjetlo dana osvjetljavalo Rijeku na performansu Otke Svrlića i Blažević. Nisam očekivao niti Olio da će se okupiti skoro 250 ljudi, mislim da je bilo možda i više. Dakle, cijeli trg ispred kazališta je bio ispunjen našom publikom i našom najvjernijom publikom, koja je očito došla dati podršku onome što mi radimo. Nažalost, tih 250 ljudi moralo je trpjeti agresivno ponašanje nekih desetak koji su u nekom trenutku doista doveli do eskalacije i do incidentne situacije, međutim performans je završen pljeskom. Večeras, evo upravo za 5 minuta započinje koncert otvorenja, službenog otvorenja, orkestar opere HNK Ivana Premletog Zajca izvodi filmsku glazbu Johna Williamsa, naslov koncerta od Jurskog parka do Star Wars, do Ratova zvijezda. Tijekom sljedećih mjesec dana, Riječke ljetne noći ponudit će Riječanima, Riječankama i gostima grada Rijeke program koji se kreće negdje u rasponu od zabavnog, laganog ljetnog programa, opuštajućeg do onog težeg, kritički usmjerenog prema određenim političkim i društvenim zbivanjima u zemlji. Imamo HNK, imamo gradsko kazalište Lutaka, koji baš i ne surađuju međusobno. Pa da! Riječke ljetne noći, to! Gradonačelniče, gradonačelniče, daj babi kunu! Izvoli! Hvala! Idem sada na predstavu. Idem i ja. Moram. Biće tamo Frlja i Blažo. Mislim, ja se više u ovome osjećam kao neki pčelar, a ne lutkar. Da, neki ljudi nakon svake predstave pitaju pošto kilometar. Dobra, daj ti ne javi, molim. A, popite malo. Drage Riječanke i dragi Riječani, sada ćete pogledati glazbu iz filma... Pogledat će glazbu. Bravo, bravo, Alek, super. Sada ćete poslušati glazbu iz filma koji sam gledao i ja. Što da? I ti? Dobro. Glazbu iz filma koji sam gledao i ja i ti. Flying Team iz filma i ti. Što? Ko? Šta što? Ti stvarno čudan, ne? Što mi si ostalo u tom zajedcu? Slušamo sljedeću skladbu, ona je iz dokumentarnog filma Zvijezdani ratovi. Nadam se da ćeš skinuti ova jaja sa sebe do sutra. Hvala ti. Zadnje pitanje može biti samo, da li su vam draži lignji ili srdele? Pa to pred neki dan srdele, a od pred dva dana isključivo lignje. Na kraju ne preostaje nam ništa drugo nego pokušati otvoriti Riječke ljetne noći. Pa zašto je vaš crven? To je pitanje. Drage Riječanke i Riječani, evo, na početku smo 12. Riječkih ljetnih noći. Večera smo u ovo kratko vrijeme šetali Jurskim parkom,
plivali pred raljama, letjeli sa E.T.-em i Supermanom, istraživali sa Indiana Jonesom i evo, gledali šta se dešava u Ratu zvijezda, vjerovatno sam nešto i preskočio, ali ako je sve to bilo samo večera, zamislite što nas još sve čeka u narednih mjesec dana. Uživajte u 12. riječkim ljetnim noćima.